kao i nebo. To je ono što spada na posljednje stvari. Mi vidimo koliko se brigamo za ovaj svoj zemaljski život, pa pokušavamo sve predvidjeti. Školovanje, zaposlenje, mirovinsko osiguranje, zdravstveno osiguranje, grobnica, kako će se obući mrtvac. Sve na neki način želimo imati pod kontrolom, a na kraju sve to prođe. Trajimo jedan ograničen, imamo ograničeni vijek trajanja i onda se moramo oprostiti sa ovoga svijeta. Evo, zato je kršćanstvo ono koje nam uzdiže poziv, pogled i kaže da ovaj život ovdje je samo prolazan. Mi smo ovdje na proputovanju, kao kad evo idete u domovinu ili iz domovine ovdje, svaki put se čovjek rastavlja. I to je jedna mala priprema za onaj konačni rastanak od sviju dragih, milih, od evo, poznatog kraja, od svoje kuće, od domovine, od svega. Dakle, da sve to ostavimo. I pitanje je što onda zatičemo nakon toga. Zašto smo živjeli? Ta prolaznost naša je osjetljiva i vidimo to također preko onih koji nas okružuju, preko njihovih smrti, teških bolesti i slično. To nam je svaki put jedna priprava da sami sebi rečemo, evo, to će i meni doći prije ili kasnije. I teška bolest i smrt. To je ono što je neizbježno. Opet živimo kao da se, kao da ćemo ovdje ostati vječno. Kao da moramo se toliko tako organizirati da je ovaj život jednostavno bez kraja i konca. I to je jedna zamka. Zamka zlog duha, zamka nas samih u koju mi upadamo i koja nam šteti. Jer kad imamo pravu perspektivu, kad imamo perspektivu da mi živimo za vječnost, onda se za tu vječnost organiziramo i zato pripremamo. Onda naš život ima jedan drugi smisao i značaj. Zato su ove istine da nas nakon smrti čeka vječni život u paklu ili u raju, evo, to je ono što nam daje misli. I daje nam da se drugačije organiziramo i postavimo u životu. Borđa, jedan od prvih sljedbenika svetog Ignacija Lojolskog, on je bio veliki plemić, ugledni u Španjolskoj i kao takav je dobio zadatak da isprati tijelo kraljičino mrtvo iz jednog mjesta u drugo gdje su je trebali sakraniti. Pošto je bilo ljeto, slično jasno putovanje nije bilo jednostavno. Kad su došli na odredište, onda je se trebalo otvoriti ljes i identificirati tijelo, znači potvrditi da se to stvarno radi o kraljici. I Franjo Borđa, koji je kao i njegovi suvremenici poznavao kraljicu kao ljepoticu, kad su otvorili ljes, kad je on vidio našto slično njeno tijelo tako zaudara, onda jednostavno to mu je porušilo sve one njegove dodatašnje zamisli, snove i projekte koje je imao u životu i tada se odlučio da će prekinuti sa tim svijetom i životom i da će postati redovnik Isusovac. I tako je i bio. Znači, on je jedan put se ozbiljno susreo sa smrću, bliske osobe, dotakao je tu prolaznost i to mu je bilo dovoljno da se osvijesti, da vidi, evo, da treba postaviti život drugačije. Jasno, nije ni to garancija da ako se odlučimo za duhovni poziv, da ćemo onda živjeti kako Bog zapovijeda. Ali u pravilu bi trebalo biti, jer u svojem duhovnom pozivu upućuje na vječni život. Mi tu istinu ispovijedamo u 12. članku vjerovanja kad kažemo da vjerujemo u život vječni. To je naša vjera. Se sastoji od toga da vjerujemo da iza ovog života postoji onaj vječni život. Kad je umro u Splitu svoje, onda njegova supruga, koja je također ateist kao i on, izjavila tada jednom prigodom za novine ili je već, da ona kad ga je pokopala, da više ona nema potrebu i neće ići na njegov grob, jer da ga se ona želi sjećati onakav kakav je bio za života,
Znači, za nju smrt je prestanak svega, nema više ništa nakon smrti. I otići na grob, znači, sjeti se toga ništavila i to je ono što, dakle, je jednostavno neprihvatljivo. U jednom drugom slučaju, znam za slučaj jednog prvoborca koji je umirao i njegova žena isto bila u partizanima, oba dvoje bezvjerci, i kad je on bio tu na samrti, ona nije znala šta će i onda mu je držala stalno upaljenu televiziju. Kad su je pitali zašto, ona kaže da ne misli. Da ne misli onome što ga čeka. Evo, to je ono što koji odgovor daju bezbožci na pitanje smrti, na pitanje onoga što dolazi iza smrti. Dakle, oni jednostavno vidu da je to ništa, da je onda to praznina, ništabilo i ne mogu se s tim suočiti. Dakle, za njih je jedini život ovaj ovdje na zemlji. I to je sasvim jedna druga perspektiva od naše perspektive, koja nas uči da poslije ovog života na zemlji postoji drugi život na nebu, gdje će pravednici uživati vječno blaženstvo. Znači, svaka će suza biti obrisana, svaka nepravda ispravljena i dakle, tu je ona vječna neprolazna sreća. I u nebo idu duše pravednika, koji umiru milosti Božjoj i čiste su od svih i najmanjih grijeha. Znači, kad mi kažemo, evo, da svetost nije za mene, da je to previsok cilj, mi zaboravljamo da smo na to pozvani. Da u raj mogu ući samo oni koji su sveti. I ako ne postanemo sveti za života ovdje na zemlji, onda ćemo morati to odraditi u čistilištu. Dakle, dati zadovoljštinu za ono što nismo, za ono što smo sagriješili, za što smo zaslužili kaznu, dati zadovoljštinu tada u čistilištu. I jasno da to nije nešto što možemo podcjenjivati, jer kako kažem, kako sam rekao već na početku, čistilište Bog može produžiti koliko hoće, a može i učiniti da mi ostanemo u čistilištu kratko vrijeme, ali da nam izgleda kao da smo tu cijelu vječnost. Da jednostavno to tako sporo teče vrijeme, da nam izgleda kao da smo tu bili ko zna koliko. Imate u Rimu, ako ste bili u našoj crkvi Svetog Jerolima, Hrvatskoj crkvi, odmah uz rijeku Tiber, nasuprot njoj ima jedna mala gotička crkvica gdje se u sakristiji nalazi muzej duša iz čistilišta. Znači, tu su sačuvane materijalni dokazi koje su ostavljale duše i u čistilištu, dakle živima. Obično je to bilo redovnicima, redovnicama, nekim laicima i slično, da im se javila duša iz čistilišta, ostavila trag svoj, dakle, obično znaju to biti, evo, tragovi ruke, lamteće ili neki drugi tragovi, i na taj način, evo, je ozbiljno upozorila da je potrebna molitve, da je potrebna pomoći i da, evo, se za nju moli. Znači, tu stvarnost čistilišta mi susrećemo na razne načine i mi u pravilu vidimo da molimo za pokojne, bila je ona osmina da se moli svaku večer u kući pokojnika, bilo je to da se daju grgurske mise i to se sačuvalo, ali ostaje da mi, evo, možemo prikazivati mise, dakle, bilo da damo svećeniku da prikaže misu za dušu pokojnika, bilo da mi sami prikažemo mise na kojima sudjelujemo za tog pokojnika, ali ako vidimo, ako postoji neka mogućnost da pokojnik nije dao zadovoljštinu za svoga života, onda mu možemo pomoći da mi, evo, molimo za njega, dajemo zadovoljštinu za njega i da ga na taj način izbavimo što prije iz čistilišta. On u čistilištu ne može nama pomoći, ali mi možemo pomoći njemu. Međutim, kad iz čistilišta izađe i dođe u raj, onda on može pomoći nama. I onda nam se to vraća višestruko, ono što smo na neki način učinili, da izbavimo jednu dušu, vraća nam se višestruko, jer dobiva jednog saveznika iz raja koji nas pomaže u našim životnim poteškoćama. I zato vidimo da je ta pobožnost dušama u čistilištu bila uvijek vrlo živa i da su i njegovali posebno sveci. I to je autentična katolička pobožnost, jer
kod protestanata koji ne vjeruju u čistilište, dakle, oni, što njima onda preostaje, kako će pomagati pokojnim? Oni onda, evo, imaju neke druge pobožnosti za ozdravljenje obiteljskog stabla i slično, ali to nije ono što pomaže toliko koliko pomaže, evo, ovaj stvarni katolički put. Preko sakramenata, preko misa i preko molitve za pokoj. I preko zadovoljština za njih. Nebesko blaženstvo nadilazi sve što se god o njemu može reći i promisliti. Zato Pavao kaže Korinčanima, niti oko vidjelo, niti uho čulo, niti je srce osjetilo što je Bog pripravio onima koji ga ljube. Nitko od nas ne može zamisliti, jer jednostavno naše su ljudske predodžbe i slike, ideje nedostatne da mi to sebi možemo približiti. Zato mi raj približavamo nekim slikama, dakle, pjesmom anđela, pravednika i slično, jer pjesma bi trebala biti izričaj hvale, radosti, blagoslova. I onda na taj način, evo, pokušavamo sebi tu stvarnost približiti, ali ta stvarnost nas toliko nadilazi da su to samo neprikladne slike, koje predodžbe koje nam tek djelić onoga mogu dočarati. Paralelno se danas događa jedna promičba pakla, pa vidimo da se predstavlja raj kao nešto dosadno, gdje se evo, pušta i pjeva, pušta klasična glazba, pjevaju ove klasične pjesme i slično, i onda ispada da je to nešto dosadno, super dosadno, dok u raju imamo ekipu. I tamo je stalni parti, ova divlja glazba, evo, ljudi se tu u navodnicima zabavljaju i onda, evo, mladima ispada da je raj, da je pakao privlačniji nego li raj neki na tu propagandu nasjeti. To je, ima jedan vic koji kaže kako je jedan, kad je umro, došao, ima priliku da vidi raj i pakao i da izabere gdje će otići. I onda vidi, prvo dolazi u pakao i tamo vidi, evo, da su ljudi, dakle, žive u jednoj raskoši, da su, evo, imaju debatne klubove, da se druže, da se zabavljaju, da je tu, evo, sve na neki način u znaku zabave i užitka. I onda dođe u raj i vidi u raju da je tamo ozbiljna jedna atmosfera, da život izgleda sasvim drugačije. I onda ga pitao što je izabrao, on kaže, pa evo, meni više odgovara pakao. Dolazi u pakao i tamo zatiče sasvim drugu situaciju. Dakle, potpuni nered, ništa od onoga što je vidio, više od toga ništa nema. I pitao on šta se dogodilo? A kažu mu, završila predizborna kampanja. Prevarili su ga, uspjeli su ga prevariti, sad gotovo, sad se tu peče za vječnost. Nema, to je ono što mi nasjednemo našim političarima. Dakle, obećavaju brda i doline, iako su to i prije obećavali toliko puta, mi ih opet ponovno izabiremo i spadamo budale. Prvo je glavno blaženstvo u tome da pravedni na nebu gledaju Boga kakav jest, te su ljubavi s njime sjedinjeni. To je, prvi ljudi su imali taj dar, da se nisu morali truditi oko toga mističnog iskustva Boga. To im je bilo dostupno, mogli su s Bogom razgovarati s lakoćom kad su kog htjeli, družiti se s Bogom. Danas to od nas traži jedan trud, da budemo sabrani, da pronađemo vrijeme i slično, i opet to zavisi, evo, od Boga, da li On nas želi očitovati tada kad ga tražimo ili će pustiti da čekamo. Pravednici u nebu stalno imaju priliku da uživaju Bogu. I to je najveće blaženstvo, jer Bog nas je stvorio za sebe i mi svoju pravu sreću možemo pronaći samo u njemu. Zato vidimo da je redoslijed ljubavi. Prvo dolazi ljubav prema Bogu, a onda ljubav prema bližnjem. Drugim riječima, mi bližnjega ne možemo ispravno ljubiti i ne možemo ga do kraja ljubiti, pa čak ni samog sebe, ako ga ne ljubimo u Bogu i ako ga ne ljubimo preko Boga. Zato je Božja ljubav prva. To možemo vidjeti, evo, prema samima sebe.
Mi svi ljubimo sebe. Međutim, vidimo sebe nekad u lošem izdanju i razočaramo se u sebe na svojim slabostima, na svojim glupostima koje znamo učiniti i slično, i onda znamo upast u malodušnost i u neljubav prema sebi. I tada ostaje ono kao vjernici što znamo, Bog me ljubi bez obzira kakav sam. I tada se ja mogu osloniti na njegovu ljubav i ljubiti sebe preko Boga. Dakle, znam da me Bog ljubi. Tako isto i prema drugom. Znači, drugi nas još lakše razočara nego što mi sami sebe razočaramo. I onda smo skloni, evo, dignit ruke, zamjerit mu to za života, prekinit odnose i slično. Ali, dakle, ako se sjetimo da njega Bog ljubi kao i mene, da mi je on brat u Kristu, da on također otkupljen Kristovom krvlju, onda ga ja mogu ljubiti snagom te Božje ljubavi, osloni se na Božju ljubav i ljubiti ga unatoč toga. Evo, to je ono što je, možemo reći, naša snaga. Pravednici u nebu ne trpe nikakva zla, a uživaju svakovrsne radosti u duši, a kad se tijelo pridruži, onda i u tijelu. A tijelo će se pridružiti kad dođe posljednji sud, onaj sveopći sud, onda se tijelo pridružuje duši. I to na takav način da onima koji su u raju, oni dobivaju preobraženo tijelo koje skupa s njima sudjeluju u toj nebeskoj, vječnoj i neprolaznoj radosti, dok oni koji su zapakao, oni jednostavno, dakle, njihovo tijelo pati skupa sa dušom za vječnost i biva, evo, deformiran. I to mi prikazujemo mukama vatre, leda ili raznih drugih stvari. Ali u biti, želi se reći, tijelo kroz sva svoja osjetila, posebno ona koja su najviše griješila, tu će najviše i patiti. I ta će patnja biti vječna. Postavilo se pitanje kako ćemo mi to tijelo dobiti. Pa evo, onda su teolozi zaključili da ćemo dobiti tijelo u onom najboljem izdanju. Nitko tko je bio sa nekim defektom neće imati taj defekt. Znači, ako je bio hrom, slijep, kljas, slično, dobit će potpuno zdravo tijelo. Također, u kojim godinama će biti? Pa su teolozi zaključili da će to vjerojatno biti one Kristove godine. Dakle, kad je čovjek u punini snage, 33 godine, da ćemo onda imati u nebu te godine. Znači, Bog će dati ono idealno što je potrebno za život u nebu. I to će tijelo biti proslavljeno. A to znači, kad gledamo uskrslo Krista, onda vidimo da njegovo tijelo je dobilo jedna nova svojstva koja su bila samo nagovještena. Evo, vidjeli smo u današnjem evanđelju preko preobraženja. Ali ta nova svojstva su apostoli iskusi, jer je Isus ušao u dvoranu posljednje večere da nije trebao otvoriti vrata. Kako je prošao? Prošao je kroz zid ili kroz vrata, ali ušao u sobu. Dakle, da mu to nije bila zapreka, ni drvo, ni kamen, ni cigla, nego je mogao ući. Dakle, tijelo je dobilo jedno drugo svojstvo, da mu materija više nije bila zapreka. Također, to tijelo ima sad svojstva da on može učiniti da ga ne prepoznaju. I da ga opet prepoznaju kad on želi. Tako vidimo, Magdalena ga nije isprva prepoznala. Onda je on njom dao nakon nekog vremena da je ga prepoznao. Oni učenici koji su ga poznavali i pratili ga i družili se s njim, on je s njima hodao i pričao i objašnjavao im pisma, oni ga nisu prepoznali. Sve dok nije s njima sjeo za večeru, dok nije učinio pretvorbu, onda su ga prepoznali u očima u lomljenju kruha i onda su se otvorili njihove oči i onda su ga prepoznali. Znači, to proslavljeno tijelo ima sa svojstvo da može se učiniti prepoznatljivim, a može se sakriti. Također, da može biti na više mjesta, kao što je to bilo u slučaju svetaca. Oni su imali dar bilokacije. Mogli su biti od jednog na dva mjesta. Tako imamo slučaj jedne španjolske svetice, čini mi se da je to Marija Agretska, koja je u bilokaciji odlazila u Latinsku Ameriku, tamo gdje još nisu bili došli misionari, u tamo jedan narod, čini mi se, ne znam, ili Kolumbiji ili nekoj drugoj zemlji.
I kad su došli misionari, onda su zatekli tu, to pleme i taj narod, poučen u vjeri katoličkoj. I oni su se čudili, jer niko od njih nije bio došao tu. Ovi urođenici su im govorili da nitko od misionara nije bio među njima. A ko ih je onda poučio, ko ih je katekizirao, kad su se informirali i dobili opis, onda su dobili opis da to je jedna žena, kako je objevena i slično, i zaključili da to odgovara jednoj redovnici, i kad su dalje istraživali, ispada da je to bila Marija Agretska, koja je evo na daljinu, u preko dara bilokacije, katehizirala te urođenike. Tako kažu životopisi Padra Pija, da je on odlazio u bilokaciji za vrijeme noći, dok su drugi spavali, on je najčešće u bilokaciji pomagao drugima, pa bi je tako pomagao kardinalu Mincentiju dok je bio u zatvoru komunističkome i pomagao našem kardinalu Stepincu. Tješio ih je, hrabrio, krijepio i slično. Dakle, to je ono što proslavljeno tijelo ima sad daleko veće mogućnosti, sposobnosti nego što ima ovo naše smrtno tijelo. I zato je onda ta radost, uživanje u raju, neizmjerno veće nego li što je to moguće ovdje na zemlji. Sveti na nebu neće svi jednako biti blaženi, nego će svaki primati plaću po svojim djelima, kako je tko zaslužio. Znači, tu će biti opet jedna razlika, ali nitko neće patiti i trpiti zbog te razlike. Ali će postojati da će neko biti na većem stupnju svetosti, neko na manjem. Svaki će primiti po svojem trudu, kaže Pavao. Tko obilno sije, obilno će žeti. I tu dolazimo onda do druge stvarnosti, a to je pakao. Pakao je u biti vječna muka. Tu smo za vječnost otpisani, odvojeni od Boga i nalazimo se u vječnim mukama, koje ne prolaze. I u pakao dolaze svi oni koji umiru u smrtnom grijehu da se nisu s Bogom pomirili. Evo, to je teško čut, da tako nešto može biti, da evo, neki naši poznati mogu tako završiti, da neki iz naših članovi obitelji mogu završiti paklu, da mi sami možemo završiti paklu. Ali to je istina vjera. Prema tome, nitko to ne može promijeniti, pa ni Sveti Otac Papa. Paka ostaje istina vjere, zapisano u Evanđelju za kojega stoji Isus Krist, dakle, sam svojim riječima, i to je ono što nas sve obvezuje. I postavlja se pitanje, kako Bog, ako je milosrdan, može kažnjavati? I kako može kažnjavati, evo, za vječnost, a nekoga osudi za vječnost na vječne muke. Tu je pitanje ljudske slobode. Tako je Chesterton, jedan evo, obraćenik i poznati pisac engleski iz prošlog stoljeća, rekao da je pakao spomenik podignut ljudskoj slobodi. Znači, Bog nam daje mogućnost da se možemo bespovratno odlučiti za njega, za vječnost ili protiv njega. Dakle, poštuje našu slobodnu volju. Ako netko svjesno ustraje i u zadnjoj sekundi, u zadnjem trenutku svoga života želi živjeti odvojeno od Boga za vječnost, a vidio je sve što je Bog, Bog mu se približio, Bog mu ga je pratio kroz cijeli život i slično, i on svejedno želi živjeti odvojeno od Boga, Bog to poštuje i Boga onda pušta da odlazi pakao. Jasno da je to teško prihvatiti, ali je to tako. To je tako i to je ono što je u konačnici jedan mister ljudske slobode i Božje pravednosti. No, ta kazna ima i druge dimenzije. Mi vidimo da Bog se pokazuje kao onaj koji kažnjava u Starom Zavjetu, pa kažnjava Izraelce, zato što su se odmetnili od njega, opoganili, što žive svakako, i onda i preko kazni dovodi pamet. Vidimo da to u Novom Zavjetu Isus navješta za posljednja vremena u Otkrivenju, kad govori o kaznama, koje bi trebali ljude obratiti, i onda kaže i svaki put ljudi još postaju zadrtiji, dakle još tvrđi u tome da proklinju Boga i da budu protiv Boga.
Znači, Bog šalje kazne da bi nas doveo pamet, da bi nas doveo braće, jer on vidi da ako on pripusti jednu vremenitu kaznu na nas ovdje za života i mi onda propatimo, šta ja znam, godinu, dvije dana ili tjedan, dva i slično, a radi te patnje se obratimo njemu i spasimo dušu za vječnost, onda je to nešto šta je za naše dobro i šta se je potrebno učiniti. I tako biti roditelji odgajaju svoju djecu. Vidimo da on, i zato pismo kaže, o roditelj koji voli svoju djecu, on ih i kažnjava. Znači, ako vi nemate mogućnost da kaznite svoje dijete, onda vas neće doživljavati ozbiljno. Onda u konačnici nećete ga moći odgajati. A na ovakav način, dakle, to možete postići, da dijete ispravljate na vrijeme, da spriječite onda veća zla i da, kako vidimo, postignete da postane zrela osoba. Dakle, kazne su pedagoška mjera. Sveta Terezija Avilska, koja je imala posebne darove od Boga, volila je svoje nećake, jednog nećaka dok je još bio malen, evo, dok ga je držala u naručju, Bog joj dao da vidi da ga čeka, da će on postati veliki bezbožnik i poganim u životu. I onda ona molila tada Boga da to dijete uzme, da dijete umre dok je još malo i dok se nije okaljalo grijehom, kako bi se spasilo za vječnost. I Bog je uslišao i dijete umrlo. I jasno, nije sa vješće otišlo je Bogu. Evo, kako drugačije razmišljaju sveci, kako drugačije razmišljamo mi. Nama je bolest teška tragedija. A za kolike je ta bolest bila blagoslov, ne samo njima, nego i njihovim bližnjima i njihovim ukućanima. Jednom je jedna majka koja ima Down dijete i još ima troje zdrave djece, pričala kako su ova druga djeca, kad su odrasla, završila studij, slično otišla od kuće i sad svak živi u nekom drugom mjestu, ima svoju obitelj i to je na neki način normalno. Ali kaže, ja njih praktički malo vidim. Živimo udaljeno. A kaže, ovo dijete, ovaj sin koji je sad već praktički punoljetan, koji je Down sindrom, dakle, on je sa mnom i on mi daje radost. Pa moje mi prijateljice zavide, evo što imam takvo dijete sada. I doista ta djeca imaju određeni hendikep, ali imaju s druge strane ogromnu radost koju šire oko sebe. I njima se može pomoći čak da se integriraju u društvo i da normalno funkcioniraju. Ali evo, mi to gledamo kao neko prokletstvo. A to je baš obrnuto. To su nevine duše preko kojih, dakle, se mnogi u njihovoj okolini mogu vratiti Bogu i živjeti normalno. Zato Bog dopušta neke stvari. Dopušta i bolest, dopušta i kazne prirodne, dopušta i druge stvari, da bi, ako ništa drugo nije pomoglo, da bi onda ta krajnja mjera pomogla da se mi Bogu vratimo. Ispada danas da nam je zabranjeno govoriti o Božjoj kazni. Da jednostavno to moderno, no, nekih modernih teologa, to je za njih neprihvatljivo. Očito nisu dobro shvatili Sveto pismo i ne poznaju dobro katolički nauk. Katolički nauk je tu jasan. Pa kao postoji, pa kao nije prazan. I Bog također kažnjava. Najbolji dokaz za kaznu je postojanje pakla i činjenica da u paklu postoje ljudi koji su tu za vječnost u kazni. Prema tome Bog kažnjava. I od toga ne možemo pobjeći. I kad gledamo mi da se nama prigovara, kako možemo govoriti da Bog kažnjava, onda vidimo da odgovor na to može biti jednostavno. Nitko danas ne želi biti proglašen antisemitom, antižidovom, jer evo, židovi su propatili u Drugom svjetskom ratu, propatili su kroz povijest i slično, i čovječanstvo je danas osvijestilo, evo, da ta mržnja na njih nije utemeljena. I kad gledamo, njihova vjera se temelji na Starom zavjetu. Oni ne priznaju Novi zavjet. Znači, u Starom zavjetu oni vide samo ovu sliku Boga koju mi vidimo,
pravednoga Boga, suca i Boga koji kažnjava. I nitko im zbog toga ne prigovara. Prema tome, ako netko neće da Bog može kažnjavati, onda možemo reći da je antisemit, da je antižidov. Jer to je u biti, biti židovske vjere. To je sastavni dio njihove povijesti. I od toga se ne može pobjeći. Također, Bog ono što čini uvijek okreće na dobro. Zlo nije proizvod Boga. Zlo je proizvod grijeha, bilo palih anđela, bilo ljudi. Ali Bog u svojoj se mogućnosti izvodi sve na dobro. Pa i onda, dakle, one naše grijehe okreće da iz toga izađe dobro za nas. Tako da, mnogo puta mi Bogu pripisujemo stvari koje nisu od njega. Znači, ono što mi najčešće nazivamo Božjom kaznom, nije to Božja kazna, nego je to posljedica naših krivih izbora ili krivih izbora naših bližnjih. Znači, ako ne se netko odluči na silovanje, siluje neku djevojku, onda je to njegova odluka, njegova odgovornost. Znači, on je učinio zločin, Bog je to dopustio, mogao ga je zgromiti, mogao ga je spriječiti, nije ga spriječio, znači Bog je samo to dopustio. Ali odgovornost je na čovjeku koji je učinio taj zločin. I to možemo imenovati. Ako velike sile vrše pokuse u oceanu da čine da eksplodiraju bombe, ogromne razorne moći, pa čak i nuklearne neke bombe, i time izazovu rušenje ili potres unutar oceana ili rušenje nekih hridi i tako izazovu tsunami, i taj tsunami onda izazove, šta ja znam, stotine ljudskih žrtava, to nije prirodna katastrofa koju je izazvao Bog, nego je to prirodna katastrofa koju je izazvao čovjek. I to konkretno, ta i ta velika sila, Kina ili Amerika ili Rusija, koja je radila taj eksperiment sa tim oružjem u oceanu, na tome, Bog je to dopustio, ali Bog to nije uzrokovao. Ako netko dobije rak, onda vidimo da najčešće puta to ima svoje prirodno objašnjenje, da je to da se rak može dobiti zbog stresa, da se može dobiti zbog, dakle, zbog nezdrave hrane koju jedemo, biti otrovane hrane, i da onda na taj način, ko je tu kriv? Nije Bog tu kriv, nego smo krivi mi ili oni koji su nas doveli da živimo u takvim uvjetima, da jedemo takvu hranu. Znači, to je ono što ne možemo na Boga predbacivati za odgovornost za ono što je naša odgovornost. A mi ispada da je Bog stalno na optuženičkoj klupi. Kad nešto, bilo šta se dogodi da nam nije po volji, onda vidimo posebno naši muški ko ništa opsuju Boga. Pa reći, to je navika. A nije to samo navika. To je teški grijeh. Jasno da je taj teški grijeh postao navika. I da čovjek onda govori često puta to mehanički ne razmišljajući. Ali svaki put je to uvreda Boga. Svaki put je to teški grijeh. Koji jednostavno, dakle, zatvara dotok milosti tome čovjeku i njegovoj obitelji. Zato je to nešto ozbiljno sa čime se trebamo boriti, protiv čega trebamo poduzeti sve što možemo, ako treba. Nemojmo govoriti neko vrijeme, mislim. I onda, evo, to je ono što može biti rješenje. Imamo slučaj svetog Filipa Nerija, kojemu je došla potužiti se žena kako se svađa sa mužom stalno i kako je, dakle, muž problematičan i slično. Onda je on njom dao na kraju, kaže, evo jedna bočica sa čudotvornim lijekom, svaki put kad vidite da će doći do svađe, vi gucnite malo od toga i to zadržite u ustima neko vrijeme. I ona je to učinila, na komisiji danas se vraća, kaže, potrošila sam bočicu, dajte mi novu. A on kaže, to je bila obična voda. Znači, da jednostavno čovjek se mora u onom prvom trenutku, kad mu dođe nalet srdžbe, sporenja, svađanja i slično, suzdržati, kontrolirati jezik, i kad prođe onda minutu, dva, dvije, i kad se ohladio, onda je spriječio da dođe do svađa. I najčešće se pokaže da tu žene uspijevaju se kontrolirati puno bolje nego muškarci, da znaju zašutiti kad treba, da pustu njega da se on tamo ispuca, i onda kasnije kad se on smiri, onda ga
onda mu one nacrtaju šta krivo je rekao, šta je krivo učinio, ona osvati. Dakle, eto, a svati sa zakašnjenjem, ona je svatila odmah i znala se, znala je vladat sobom. Evo. A tamo gdje vidimo da ni jedno ni drugo nisu kadri vlada sa sobom, onda tu dolazi stalno do sukoba koji se mogu ispjeći po onoj devizi pametniji popušta, u smislu da u tom trenutku se kontrolira i zašuti, čekaj da je prođe taj afekt, taj omena sržbe i onda ćeš reći ono što treba reći na prikladan način, mirno, s ljubavlju, koliko je moguće da čovjek to sad. Isus govori o tome kako je potrebna bratska opomena. Znači, kako drugog, da drugoga koji nam je brat, kad griješi, da ga trebamo opomenuti. Ali kaže da ta opomena prvi put mora biti na samo, a tek onda pred dva svjedoka i tek onda pred cijelom zajednicom. Znači, bratska opomena na samo znači da ćeš ti, da ti nećeš nekoga opomenuti u afektu, kad si ti bijesan i ljut na njega ili učinio neku veliku nepravdu prema tebi, glupost i sl. Jer šta će se dogoditi? Da će tvoj muž, dijete, prijatelj, bližnji osjetiti da ti govoriš u afektu pa će reći, e, ona je živčana i sad se ona istresa na mene i onda sve one argumente koje si ti ispravno naveo neće se uvažiti niti jedan. A ako mi uspijemo vladati sobom, vratiti mir i onda dakle reći, onda se vidi da mi to govorimo iz drugih pobudanja. Tu nema ništa što drugome može poslužiti za alibi da ne prihvati argument. Nego se mora suočiti sa argumentima. Također potrebno je razmišljati da se drugoj osobi kaže onda kad ona to može čuti. Na tome najčešće se dogodi da ako je žena kod kuće, a muž se vrati s posla, umoran, da ga onda dočeka sa svim problemima i onda, dakle, dođe do iskrenja i svađe među njima. Znači, pusti ga prvo da stane na balu, da nešto pojede, da se malo smiri, onda mu reci sve što treba reći. I onda će sasvim drugačije prim. Znači, je se već opustio ili već došao sebi, pribrao se i onda mu možeš reći, ako vidiš da ne može puno primiti od jedan puta, doziraj, pa mu jedan dan reci jedno, drugi dan drugo, treći dan treće, i evo kojim malom djetetu, svi smo mi u biti djeca. Zato želimo da se prema nama drugi ophode s ljubavlju, da se ophode s blagošću, da imaju jednu pedagogiju, mjeru i slično kad nam nešto govore, posebno ono što je zahtjevno za nas. I evo, to je ono što je prag i obitelj, jedna škola, svetost. Mi, Bog nas teše preko tuđih slabosti, tuđih mana. I to se isto događa u samostanima. Ja sam poznao neke naše redovnice koje su u ovim strogim zatvorenim samostanima u Španjolskoj. I onda mi jedna poglavarica Španjolka rekla, pa kaže, evo, ima nas svakakvih. I nas, ako je ovdje u samostanu sad 20, to je kao jedan češak. Dakle, svi smo povod jedan drugome da rastemo u krepostima. Jer kad živiš s nekim 24 sata, vrlo brzo vidiš njegove slabosti i onda ti najmanja sitnica smeta. Dakle, i ako iz toga to ne znaš okreni na dobro i to ne znaš rješavati uz pomoć Boga, onda ti dakle to postaje neizdrživi teren. A u protivnom ti postaje poticaj da rasteš, da nadilaziš, pobjeđuješ sebe i da postaješ sve sveti. I tu vidimo kako su to sveci uspjevali. Mi to uspjevamo. Kad su jednoga teškog bolesnika Franjevci prihvatili tamo i njegovali prvi Franjevci, onda on bio tako težak i sve ih je psovao, proklinjao i slično, da nitko nije htio se baviti oko njega. Ima dakle, one teške otvorene rane, smrdljive i slično. Onda je to preuzeo sveti Franje na njega, na sebe, njegova ga je s ljubavlju i na kraju ga je razoružao i pobjedio s ljubavlju. I on jednostavno vidio da ima pred sobom sasvim jedan drugi pristup, drugu osobu, drugu logiku i to ga je razoružalo i on je jednostavno promijenio svoj stav, obratio se. Priznao da je Božja ljubav jača od bilo kojega zla. Muke su u paklu mnoge i teške. I tu pati duša i tijelo. I te su patnje vječne.
One su vječne zato jer je smrtni grijeh neizmjerna uvreda Boga koja traži i beskonačnu kaznu. Okorjeli grešnik sasvim se odvratio od Boga. Pravo je dakle da se i od njega zauvijek odvrati Božje lice. No Bog je, kako vidimo, stvarno se bori za svaku dušu. Ja sam imao susjeda koji je bio u SS trupama za vrijeme Drugog svjetskog rata. Bio je došao do Stalingrada, vratio se, tamo su ga komunisti valjda slomili pod mukama da počne rad za njih i onda je dakle postao najvjerojatniji suradnik UDBA i onda je živio mirno, pustili su ga da živi jer je evo, odradio nečasne vjerojatno poslove za UDBA i kad je on umirao, nikako da umre, nikako da se duša rastavlja od tijela. I to je potrajalo skoro 2 mjeseca i on umirao u mukama. Nije mu došao svećenik. U drugim slučajima, kad bi došao svećenik, čovjek bi odmah, i kad bi se on ispovjedio i pomirio s Bogom, čovjek bi odmah umro nakon nekoliko sati ili nakon ili dan, dva. Prema tome, Bog ti daje tu zadnju šansu, produžuje ti život, iako mukama, ali ti produžuje život da se možeš pomiriti s Bogom, da možeš se spasiti za vječnost i ti onda to ne iskoristiš. Ne iskoristiš zbog čega? Pa jer ti je otvrdilo srce. Otvrlo ti srce u okolici. Juda se pokajao, kao što se pokajao i Petar, u smislu da je spoznao da je pogriješio, da je izdao Sina Božjega. Međutim, razlika između njega i Petra nije u izdaji. Dakle, grijeh je Petru možda u nekim, sa nekih strana gledajući i veći od grijeha Judinoga. Bog, ono gdje Juda sagriješio još više je bilo da on vjerova da on učinio takav grijeh da mu to ni Bog ne može oprostiti. Znači, i u tome očaju ga je pratila okolost i on jednostavno, dakle, nije bio spreman pokajati se i zatražiti od Boga oproštenje. Dok je Petar gorko zaplakao i pokajao se. Dakle, na pravi način vjerovao da mu Krist to može oprostiti i tako je i bio. Zato bolesničko pomazanje nije pomazanje samo da nekoga što prije otpremimo na drugi svijet. Bolesničko pomazanje je da onima koji su bolesni, da Bog preko bolesničkog pomazanja može dati ozdravljenje, dakle molimo preko toga za ozdravljenje, a s druge strane, ako Bog ne ozdravi, onda im to bolesničko pomazanje služi da ih okrijepi u toj najvećoj borbi gdje se duša rastavlja od tijela, dakle da mogu se pomiriti s Bogom, da mogu imati vjere i pouzdanje u Boga, da ih ne nadvlada očaj, da ih ne pobjedi Satana i da onda mogu umrijeti mirno kao vjernici. I to je veliki dar. To ne može nikakva eutanazija omogućiti. Eutanazija može dati čovjeku drogu, može ga drogirati, da ga ošamuti i da on ničega ne bude svjestan, da ga isključi, kao što mi možemo isključiti televiziju i zida, ali dakle, ne možemo dati da umre mirno, spokojno, pomiren spokoj. Zato je veliko djelo milosrđa dovesti teškim bolesnicima svećenika. Ako treba, bolesničko pomazanje se primi više puta u životu. Nije tu ništa loše. Svaki put kad uzme jedan bolest, teška operacija, slično, zatražite bolesničko pomazanje, ispovijedite se prije teške operacije, jer ne znate kako će završiti. I to je normalno razmišljanje. A mi danas često puta se rukovodimo nekim praznovjerjem, evo, ako mu ja dovedem svećenika i dam bolesničko pomazanje, on će umriti. Ili, ako mu ja dovedem svećenika, on će misliti da ga se ja želim riješiti šta prije, ili ja ću ga prepast i onda će mi on to zamjeriti. To su neki lažni obzir. Ne razmišljamo tu o vječnom životu. Ne razmišljamo tu o spasenju duše. Pitanje onda koliko vjerujemo i koliko nam je stalo do toga našeg bližnjega.